Do Splita na predstavu ili idete na odmor i tražite najjeftiniji put? Evo rješenja. Hrvatska ima prve pametne karte koje izračunavaju točno koliko vam do odredišta treba vremena, ali i novca i još štošta. Mojmira Pastorčić. Idemo od Osijeka do Umaga. Najbrže, najjeftinije, ova karta zna sve. Na primjeru putovanja od Osijeka do Umaga možemo izabrati najbržu rutu, to je ova prikazana na slici koja forsira autoceste. Putovanje takvom rutom je najkraće, međutim ujedno i najskuplje. I koštat će nas oko 550 kuna, od čega su 200 kuna cestarine. Ako vam je pak najvažnija cijena, možemo odabrati izbjegavanje cesta s naplatom. Uz izbjegavanje cesta s naplatom put će nam znatno duže trajati, međutim uštedit ćemo 200 kuna na cestarinama. I to sve točno u kunu, baš za vaš automobil. Za izračun troškova puta odaberite kategoriju vašeg vozila, gorivo koje koristite, te unesete potrošnju vašeg automobila. Karta vam može reći i gdje natočiti gorivo. Evo, na primjer, možemo izabrati i benzinske postaje na razini cijele Hrvatske. Možemo označiti, samo da nas zanima, recimo autoplin. Zna se i gdje putem možete stati u kiosku, ljekarnu, ambulantu, čak i što da za putovanje obučete. Može se gledati vremenska prognoza i po svakoj dionici možete otprilike pogledati kako će biti vrijeme ako recimo putujete sutra. Kad istražite sve detalje, kliknete na ispis i spremni ste za put.